Čekanje zrakoplova od danas će u zračnoj luci Rijeka biti kudi kamo ljepše i ugodnije. Jutros je naime na Krčkom aerodromu zaživio projekt Muzejski terminal koji je čitav aerodromski prostor pretvorio u veliki muzej. Zračna luka Rijeka, odnosno pojednostavljeno Krčki aerodrom, od danas se uvelike razlikuje od svih hrvatskih, ali i dobrog dijela svjetskih aerodroma. U njemu je danas zaživio projekt Muzejski terminal, a riječ je o jedinstvenom projektu muzeja u prostorima aerodroma. Uvjetno rečeno, krivac za taj na ovim prostorima jedinstveni i originalni projekt agilni je direktor zračne luke, kojemu je, gledajući veliki zidni mural Gromača, što ga je priznati hrvatski likovni umjetnik Oton Gliha izradio upravo za aerodrom 1970. godine, kliknulo. Na koji način putnicima da ajmo reći, olakšamo, da učinimo zanimljivom ono sve čekanje do poljetanja aviona. Između ostalog tiče se i dijela na koji čekate na sigurnosni pregled, na ukrcaj zrakoplova. I htjeli smo sad sve te detalje koji su malo na zračnoj luci onako, ajmo reći, u polusjeni istaknu, da vam damo nešto u što ćete gledati, način da vam bude zanimljivije dok čekate, da vam brže prođe vrijeme. Ali i da putnik namjernik na jednom mjestu vidi kulturnu, povijesnu i prirodnu baštinu što je nudi Primorsko-goranska županija. U svijetu postoje zračne luke u kojima se neki njihovi dijelovi koriste za ovakve ili slične sadržaje, ali ova riječka sav svoj prostor otvorila umjetnosti i tako u stvari otvorila vrata suživotu muzeja, putnika, aerodromskih radnika, tehnologija. U projektu Muzejski terminal, osim zračne luke i Primorsko-goranske županije, sudjelovalo je više muzeja i kulturnih ustanova s područja županije. Muzej moderne i suvremene umjetnosti, Pomorski povijesni muzej, Muzej grada Rijeke, Prirodoslovni muzej Rijeka, Muzej grada Crikvenice, Hrvatski muzej turizma iz Opatije te ustanova Ivan Matetić Ronjgov. Koncipirao ga je i radove odabrao ravnatelj MMSU-a s jasnim ciljem. Pozvati ljude da misle ovaj prostor, da ga problematiziraju, onako što je to terminal, što je putovanje, što je rad, što je turizam, što je da se, znači jedna zanimljiva ideja ovog direktora prije svega aerodroma, da umjesto reklama i umjesto, jer oni mogu isto tako sve ove čiste prostore iznajmiti za reklame, on se odlučio da uđe u tu jednu ozbiljnu komunikaciju sa muzejima. Općina Omišalj, na čijem je prostoru zračna luka smještena, tako je obogaćena još jednim sadržajem, što je nesumnjivo može predstavljati jedan u nizu kulturnih, ali prvenstveno turističkih aduta. Naravno da je to još jedan sadržaj ovoj općini i naravno da je to još jedan način da se, odnosno mogućnost da se ova općina afirmira i pokaže upravo onako kakva jeste, ne samo kao industrijska općina, nego kao jedna od najbogatijih općina na ovom području. Ja uvijek tu ističem onaj naš najveći adut koji očekujemo ovdje u ovom postavu, a to je arheološki kompleks Mirine. Primorsko-goranska županija, kao jedan od osnivača i zračne luke, ali i većine muzeja što su radili na projektu, objeručke je prigrlila ideju direktora luke i muzealaca. Župan je posebno naglasio zajedništvo u njegovoj realizaciji. Vidi se da smo našu kulturno povijesnu i prirodnu baštinu izvezli, da tako kažem, građanima, a ne da građane vučemo u muzej, što je isto u redu, ali ovdje prvenstveno ovi građani su turisti, znači oni koji dođu ovdje i žele provesti svoj odmor, da se upoznaju na način sa nama, da opet dođu ili da ostanu. Mislim da ovakve prostori javni, inače trebaju biti prostori na kojima se može nešto čuti i vidjeti. Muzejski terminal za sada sadrži 25 radova, grafika, slika, skulptura i instalacija, ali jedan dječji kutak nazvan Znalac muzealac. Postav će u budućnosti biti obogaćen i s nekoliko velikih radova, instalacija, ali će vrlo skoro umjetnička djela krasiti doslovno sve aerodromske prostore, i sanitarne čvorove, duty free shop ili pak zaštitarske odaje.